što su vidim tu, danas povodom nove presice, kao što ste dobili u najavi, dvije su točke danas u kojima se dobili, ali zapravo osvrnuću se i na gradsko vijeće, sjednicu gradskog vijeća koja nas čeka sutra. Prije svega, da predstavim dva nova vijećnika SDP-a, to je Ivan Slavica koji je postao i novi član SDP-a, pa smo sad povećali brojnost u samom gradskom vijeću za još jednog člana, i to je Goran Busač koji je zamijenio Gordanu Cvjetković koja je sa svojih privatnih obaveza i razloga nije mogao više obnašati tu dužnost. A sada dvije stvari o kojima bih stvarno htio progovoriti prije sjednice gradskog vijeća sutra. To je, tiče se jedne točke koja je na gradskom vijeću, a to je ono famozan onaj zaključak ponovo o dječjim vrtićima koje imamo sutra kao treću točku dnevnog reda gradskog vijeća. Ponovo želim jasno reći da svako popravljanje stanja koje je zapravo postavljeno katastrofalno i propada, nažalost, što više, sve više i više, se događa isključivo zbog nemara gradskih vlasti, konkretno gradonačelnika i dogradonačelnika, kojima očito budućnost Šibenika je onako jedna 72. stvar u njihovim prioritetima, odnosno u njihovom radu. Ponovit ću da su djeca u vrtiće krenula ove godine, tako da je prvo bilo velikih problema sa samim upisima, a da bi to naravno kombiniralo sa smanjivanjem. Za koje želim govoriti, koja je također važna za budućnost grada, to je plan izgradnje energane ili spalionice na Bikarcu. O tome se dosta, kako bih to rekao, nevješto pokušalo proći ispod radara od strane gradskih vlasti. Nije se prezentiralo niti ideja, nije se prezentiralo niti kako će to izgledati, u kom roku će se izgraditi, koje će biti financijske reperkusije gradu Šibeniku i u konačnici nisu se dala nikakva jamstva i nikakva objašnjenja da to što će se tamo graditi, ako će se graditi, će biti potpuno neopasno za zdravlje Šibenčana i Šibenčana. Mi smo kao oporbeni vijećnici, ali sad svi oporbeni vijećnici, dakle i Mario Kovač kao nezavisni vijećnik i vijećnici nezavisne liste Stipe Petrine i vijećnici SDP-a potpisali zahtjev koji će se sutra predati na u gradsku upravu za sazivanje tematske sjednice vezane uz izgradnju energane, odnosno izgradnju spalionice smeća.